Davor Domazet Lošo je umirovljeni hrvatski admiral koji se proslavio u Domovinskom ratu zbog svojih vojnostrateških uspjeha, kao što su planiranje operacija Bljesak, Oluja i Južni potez. Ova hrvatska vojna legenda, kojeg mnogi simpatizeri nazivaju i najpoznatijim brkom hrvatske vojske, u Domovinskom ratu blisko je surađivao s legendarnim generalom Antom Gotovinom, s kojim je planirao mnoge uspješne vojne akcije na teritoriju Hrvatske i Hercegovine. Admiral Domazet Lošo rođen je u Sinju 1948. godine, a nakon završetka osnovne škole upisao se u Jugoslavensku vojnu školu, gdje je stekao najviše vojno obrazovanje koje se moglo dobiti u bivšoj Jugoslaviji. Nakon završetka vojnog obrazovanja, naš legendarni admiral polako se uspinjao u hijerarhiji Jugoslavenske narodne mornarice, te je 1987. unaprijeđen u pročelnika za obavještajnu analitiku i prosudbe u zapovjedništvu vojno-pomorske oblasti. Kada je izbio rat u Hrvatskoj, Domazet Lošo nije dvojio ni sekunde na kojoj će se strani boriti. Već u ranim danima Domovinskog rata napustio je Jugoslavensku narodnu armiju te se pridružio Hrvatskoj ratnoj mornarici, koja je u tom trenutku bila samo slovo na papiru. U Hrvatskoj ratnoj mornarici obnašao je dužnost kapetana fregate, a njegov glavni zadatak bio je planiranje vojnih operacija te organiziranje ustroja vojne obavještajne službe vojske, koja je u to doba tek bila u povojima. Vrijedi se prisjetiti da je Davor Domazet Lošo sudionik i planer svih glavnih vojnih operacija od početka do kraja Domovinskog rata, te da je 1992. godine zajedno s generalom Antom Gotovinom bio jedan od glavnih zapovjednika Livanjske bojišnice, bojnog područja koje je obuhvaćalo sjevernu i srednju Dalmaciju te Hercegovinu. Lošina glavna specijalnost bila je organiziranje obavještajnog prodora u neprijateljski tabor, te se vjeruje da je imao značajnu ulogu u spektakularnoj akciji prisluškivanja srbijanskog čelnika Slobodana Miloševića u njegovom sjedištu u Beogradu. Zanimljivo je da je unaprijeđen 2000. godine u admirala i da je te iste godine, zbog toga što je bio suautor otvorenog pisma 12 hrvatskih ratnih zapovjednika hrvatskoj javnosti, bio prisilno umirovljen od strane tadašnjeg predsjednika Republike Hrvatske Stjepana Mesića. Otkako je u vojnoj mirovini, admiral Lošo posvetio se pisanju te je do danas izdao čak 9 knjiga. Među njegovim najpoznatijim dijelima su jedna povijesna i jedna vizionarska knjiga. Prva se zove Thompson u očima hrvatskih intelektualaca, dok je druga geostrateška analiza za 21. stoljeće pod nazivom Hrvatsko njihalo. Nakon prisilnog umirovljenja, čak se u jednom razdoblju i politički aktivirao u stranci koju je vodio Miroslav Tuđman, sin pokojnog prvog predsjednika Republike Hrvatske. Međutim, njihova stranka, Hrvatski identitet i prosperitet, nije postigla značajne rezultate na izborima te se ubrzo ugasila. U posljednjih nekoliko godina admiral Lošo postao je jako popularan kod javnosti zbog svog britkog jezika, te često zapanjuje javnost nastupima na raznim lokalnim televizijskim postajama i YouTube podcastima. Za ovog osebujnog lika vrijedi pravilo što mu je na umu, to mu je i na drumu, i upravo zbog toga on nikoga ne ostavlja ravnodušnim. Vrijedi istaknuti da je i dobitnik najviših državnih odličja kao što su red Ante Starčevića, red Nikole Šubića Zrinskog, red Bana Jelačića, red Hrvatskog trolista i red Hrvatskog pletera. Danas admiral Domazet živi u Zagrebu, gdje se često može vidjeti na javnim tribinama. Također piše članke za brojne hrvatske novine i časopise, u kojima se pretežito bavi vojnim analizama, pozadinom obavještajnih igara velikih igrača, te geostrateškim raščlambama u vezi s uspostavom novog svjetskog poretka. Domazet Lošo spada u ljude koji dižu prašinu za sobom gdje god se pojave. Bez obzira slažemo li se ili ne s njegovim stajalištima, ostaje činjenica da je upravo on dao veliki doprinos hrvatskoj pobjedi nad srpskim agresorom i upravo zbog toga većina hrvatskog naroda poštuje ovog zaista zanimljivog čovjeka.